Poštovani gledatelji i dragi gledateljice, dobrodošli u još jednu emisiju Sport nedjeljom koja nam je onako produžila ljetnu sezonu. Krenuli smo s početka svibnja, odradili kolovoz, a eto nas i u rujnu kada nas čekaju nove akcije i vjerojatno neki novi momenti u sportu nedjeljom, a o tome ćemo u nekim drugim emisijama. Sada ćemo ipak izdvojiti vrijeme za jedna gostovanja koje smo odradili prije, ali treba ih se prisjetiti. Jesi ti još možda htjela nešto dodati? Ne. Ne. Sve si rekla u prošloj emisiji. Da. Dobro. Ali evo, sad još imaš publiku pa reci šta si rekla. Pričala si o... Hok Gorici. Ok, bravo. Sve smo rekli o Hok Gorici. Ajmo vidjeti što smo pripremili, pa se vidimo na odjeli. Marko Tolić, naš je gost. Marko, lijep pozdrav, dobrodošao. Dobar dan, hvala vam puno na pozdravima i pozivu. Malo sam stao u ovom trenutku jer se u jednom trenutku sam se htio sjetiti odmah u startu o kojem smo to klubu razmišljali kad si bio u Lokomotivi, sanjao si Dinamo, ali ona nadogradnja je bila Barcelona, jel sam tako? To je finalni san, to je bilo od Ronaldinha još. Puno se događaja dogodilo i tebi privatno sad, pa ti čestitam ime cijele programske ekipe i naših gledatelja. Uplovio si u bračnu luku, sad je to ozbiljno sve, da? Jesam. Sad si pravi gospodin. Dugo je to ozbiljno, ali evo, sad je već to i na papiru i onako, kako se kaže, pred Bogom. Da, bio je to lijep vikend u mojoj rodnoj Hercegovini i drago mi je da je sve ispalo kako je treba. Poslužilo nas je vrijeme i sve što nam je trebalo, bilo je onako malo vanjsko vjenčanje u crkvi, tako da nam je to bilo bitno i evo, uspjeli smo sve to završiti i sad se okrećemo novim izazovima i u životu i u karijeri. Mlad si, ali 3 tjedna odmora, ali imao si totalno itinerar popunjen. Marko, jesi uspio što odmoriti? Pa jesam, dobro je, da, bilo je onako dosta zahtjevno. Bio sam i kum na vjenčanju, pa sam imao svoje neke feštice oko vjenčanja i obaveze. Dosta je toga trebalo izorganizirati, izdogovarati. Pripremali su me da će biti zahtjevno, izazovno, pogotovo što vjenčanje nije bilo u Hrvatskoj, ali tek kad si sam u tome stvarno i kad sam obavljaš te sve stvari, shvatiš koliko tu ima još malih onih sitnica koje treba porješavati, tako da dosta je to onako izazovno i iscrpljuće, ali mislim da sam se uspio i istovremeno dobro odmoriti i održavati malo i formu kroz neke lakše treninge u pauzi i evo, osjećam se jako dobro, zdrav sam, što mi je uvijek najbitnije i spreman sam za nove izazove. Novi izazovi, ali prije od novih izazova, daj samo malo da se vratimo u Rikija, u Rikverc. Vratimo ovu sezonu koju je Dinamo zaključio sa titulom prvaka u sezoni kada je dosta rezultatski to ovako bilo napeto, kažemo to tako, i nećemo reći do zadnjeg kola, ali doslovno, ovako figurativno, do zadnjih minuta utakmice nije se znalo kakav će biti epilog prvenstva. Imali ste turbulentnu sezonu, promjena puno trenera u ljetos, odnosno zimus, proljetos, kako god da okreneš. Dolaskom Ante Čačića nekako sve se to poklopilo, primirilo, odradili ste sve što ste trebali i za neko zaista onako erupciju oduševljenja slavlja koju u Maksimiru pa i gledatelji žele, a i oni pred malim ekranima da se vi veselite naslupu prvaka, da to nije po defaultu. Čim si došao, Bog Marko, bolji si od mene, evo ti trofej. Tako je, pa da, bilo mi je baš lijepo čuti malo prije kad ste rekli novi stari prvak, jer nekako smo navikli valjda da, mislim ne valjda, nego sigurno su ljudi navikli, pošto je taj dugi niz godina dominacije Dinama u Hrvatskoj. Moram priznati da je drago i meni, a vjerujem da će vam to priznati i većina mojih suigrača, da ipak se vratio taj neki, ajmo pod navodnike reći, žar u prvenstvo, da je neizvjesno do kraja. Ne zbog same te neizvjesnosti, ok, zbog toga, ali također da se mi podsjetimo da i igrači i ljudi koji vole Dinamo da ne dolaze prvenstva sama od sebe, nego da se stvarno treba potruditi, potući sa svim ekipama koje naravno žele ti napakostiti kako god mogu i pojačavaju se i dovode nove trenere i ulažu u klub, u infrastrukturu, sve oko sebe. Tako da možemo reći da smo podsjetili ljude oko Dinama da nije to više toliko jednostavno i da će vjerojatno svaka sezona biti sve zahtjevnija i zahtjevnija. Naravno, kad je neko toliko dugo na vrhu da ovi ispod njega svim silama će se truditi srušiti ga, ali evo, kažem, to je Dinamo, to je karakter, to smo pokazali, ponavljam 100 puta, predvodeći nas Ademi, taj karakter u tim trenucima, kad i možda nije to izgledalo bajno i nije bilo to idilično kako bi mi htjeli, ali one ključne situacije su opet otišle u našu korist, baš njegovim pogocima ili nekih drugih suigrača,
i neko smo opet prevagnuli da se stvori ta kohezija između navijača i ljudi u klubu, zaposlenih i uprave i igrača i trenera. I na kraju to što ste rekli, erupcija oduševljenja, jer kažem, tek tad je to zaživjelo do kraja, ta emocija da stvarno idemo prvak, da stvarno se ima šta slaviti, a ne ono, ok, idemo dobiti pehar medalje i kad je Liga prvaka. I tata i mame na tribinama, da, apsolutno, taj žar, to je sport u krajnjoj liniji. Ali daj mi samo reci, radili smo razgovor sa Josipom Mišićem tamo, još je bio koji možda kolo, dva do kraja, nema me drža za riječ. Uglavnom, tad je spomenuo jednu mirnoću koju je donio Ante Čačić. On je ostao trener, špekuliralo se, bilo je Tomić, Jakirović i tako dalje, tako dalje. Što je donio popularni brk Ante u slačionicu? Da, slušao sam i gledao sam taj intervju Mišićev i on, ja mislim, jako dobro i precizno opisao sve, cijelo zapravo stanje u slačionici. Ante Čačić me prvo fascinirao tom svojom mirnoćom u jednoj nezahvalnoj situaciji gdje je jako velika odgovornost na njemu, gdje ekipa ne igra bajno, gdje se on već treći trener praktički u sezoni koji dolazi i ono, rekao bi like sa strane, nema on tu šta promijeniti. Znači, imaš pet kola, ti u tih tjedan, dva ne možeš puno toga promijeniti, ali ono što je on mogao napraviti, što je napravio, to je taj bio restart, nekako ono, na tvorničke postavke, ko na mobitelu, podsjetio nas je da stvarno vrijedimo i da smo stvarno ta kvaliteta za koju svi znamo da jesmo, ali jednostavno kroz manjak samopoznanja to se jednostavno izgubi i kod velikih igrača koji i pune našu slačionicu. I neki smo Lokomotivu smo imali Kiks, nismo pobjedili, to nam je bila bitna utakmica i opet nakon te utakmice kod puno ljudi bi se vjerojatno javila nervoza, možda i kod igrača i je, sigurno je, ali njegovo iskustvo je jednostavno nalagalo da zadrži tu mirnoću i da nam jednostavno predoći ono kakve stvari zapravo jesu, da i dalje imamo sve u svojim rukama i da i dalje mi ovisimo sami, hoćemo pobijediti, ne. I posebno mi se uzela jedna rečenica njegova gdje je rekao da ako ćemo se mi bojati drugih konkurenata i ako će nama ljudi dolaziti na Maksimir i uzimati nam bodove, onda ni ne zaslužujemo prvenstvo. I to je na kraju bila istina i na kraju smo i pobijedili u Šibeniku i Osijek doma 3-0 i Hajduk doma 3-1. Tako da na kraju smo otišli na velikih plus 7 i sad sa strane možda to izgleda više ne izgleda tako komplicirano. Da. Dobro, reci mi, kratak odmor je slijedio. Pretpostavka, rano još uopće govoriti o rosterima i samog Dinama, da ne kažem da možemo komentirati Osijek, Hajduk i Rijeku, ali reci mi ovako, sad kad se okreneš iza sebe i znaš šta si ostavio, čini mi se, onako listajući dnevni sportski tisak ili gledajući nekakve najave, nekako, to ćemo još čuti, poštovani gledatelji, šta će Bjelica kazati, ali nekako mi se čini da opet Hajduk onako riče pozitivno sportski najviše, Krominović je taj, Livaja je taj koji najavljuju novu sezonu, napad na titulu. Misliš da bi se mogla ponoviti prošla sezona ovako konkurentna i dalje sa Rijekom i sa Osijekom, ne samo sa Hajdukom? Pa to mi je teško komentirati. Prva stvar, mislim da nekako imam osjećaj da već niz godina se oko Rijeke vrti ta priča da im odlaze glavni igrači, da prodaju napadače, ove ofenzivne igrače i onda kako će Rijeka, šta će, a Rijeka onda opet izbaci dva, tri nova pojedinca, nađu, nekako se snađu, iako nemaju možda taj budžet kod Dinamo, Hajduk i Osijek, ali uvijek nekako sa dobrom strukom i dobrim skautingom izvuku na kraju dobru ekipu i prvenstvo. Ove godine opet mislim da se na početku dosta sumnjalo u njih, ali opet s nekim dobrim potezima i dovođenjima igrača su bili konkurentni do, da rekao bi, zadnje trećine prvenstva, onda su već lagano krenuli padat. Ali ne znam sad, teško da će se opet, možda teško reći ikad, ali dugi niz godina da će se potrefiti da su četiri ekipe, ne znam do kad, zadnjih pet kola do kraja konkurentne za naslov. Možda je prelomila Rijeci ona utakmica kad smo ih pobijedili na Rujevici u zadnjim minutama. Isto kao što je prelomila Osijek vaša pobjeda u Maksimiru, da ih je pokopala. Da, ali opet do zadnja 3-4 kola je sve bilo neizvjesno. Tako da sumnjam da bi baš moglo tako biti neizvjesno do kraja. Ali što se tiče ovih najava Krovinovića i Hajduka, iskreno moram reći da nam to odgovara jer mi smo bolji ako su konkurentni bolji. Pa i to nije floskula, je li tako? I to nije floskula, to je stvarno tako. Mi moramo izvlačiti maksimum od sebe. A ako se mislimo zadržavati na tri fronta, a to su tri jako zahtjevna fronta, Liga prvaka, kup u kojima smo svjedoci od prošle sezone da na utakmici na Maksimiru možeš ispast. I to nije bila čak
neka strašno loša predstava, ali jednostavno nismo bili na svojoj razini. Rijeka je tu zasluženo prošla dalje i na tome smo im čestitali. I još imaš prvenstvo gdje smo opet svjedoci da se može kiksat protiv najneugodnijih ekipa i možda ono što se čini u donjem dnu, ali Hajduk je gubio puno bodova, Osijek je gubio puno bodova upravo protiv Šibenika, Belupa i ekipi iz donjeg dijela tablice, isto kao što smo i mi. Prema tome bit će jako zahtjevno, evo, ponavlja se opet to da je sve zgusnuto do 11. mjeseca, mislim da imamo sigurnih 30 utakmica, ako ne i više. Prema tome širok roster je jako potreban, mislim da će biti nužno za sve ekipe koje će igrati na sve tri strane da imaju velik raspon igrača. I ponovo mislim da Dinamo tu ima upravo zbog toga najveću prednost. Ima li nekakvih najava ovako da bi neko je otišao? Pa kod nas je uvijek puno priča, ali većina igrača će potvrditi isto, a to je da ništa ne vjerujemo dok to nije 100%, dok nije na papiru, dok nije službeno potvrđeno. Prema tome nitko se previše ni ne obazire na to. Znamo svi šta znači Dinamo u Hrvatskoj i znamo koliko smo puta čuli od većine igrača da ne bi imali ništa protiv toga da ostanu tu. I također ni to nije floskula, jer svaki igrač koji je u Dinamu je svjestan tog luksuza koji se može priuštiti da u svojoj državi igra na toj razini u ovakvim uvjetima kakvi imamo mi i sa ovakvom tradicijom kakvu mi imamo mi i navijačima i ljudima koji žive za Dinamo u cijelom gradu. Prema tome mi smo fokusirani, opet kažem, idemo igrati utakmicu po utakmicu, Superkup, prvenstvo, Liga prvaka i idemo se pokušati zadržati što dalje možemo. Ako ne znamo ko će još otići, znamo ko je bar za sada došao. Drmić je tu, Ljubičić je tu, vidim Ljubičića pamtimo iz dvoboja sa Rapidom, jel tako? Vrlo interesantan igrač, o Drmiću već polako se Dostojevski polako radi prve zapise da je živ, već bi slagao nekakve kompozicije o njemu. Daj mi reci kako ti djeluju ovako na prve treninge, ja znam da sad to nije previše lopta, ali kako ti djeluju? Jesu to ti tigrovi koje smo mi vidjeli u dvobojima protiv Dinama? Ma uvijek ponavljam, svaki igrač koji dođe u Dinamo je vrijedan Dinamovog dresa, samo je sad na njemu taj dio prilagodbe i normalno ovisno koliko će zasluživati, dobivati priliku i koliko će se prezentirati. Jer nije jednostavno, nije isto igrat u Lokomotivi, uz svo dužno poštovanje Lokomotivi i u Dinamu. Puno veći su i pritisci i utjecaji sa strana i možda neka uloga tog favorita za svaku utakmicu i trebaš biti psihički dobar da bi uspio zapravo te sve svoje performanse koje imaš dati na terenu i pokazati se u najboljem svjetlu što možeš. Ono što sigurno možemo potvrditi da su i Ljubičić i Drmić klasni igrači i ponavljam, ne bi bili u Dinamu da jesu. O Drmiću ne trebamo ni trošiti riječi, gledali smo svi HNL prošle sezone. Također je Ljubičić jedan od igrača koji će nam odlično doći u onom što smo ponavljali u toj širini rostera, koji također ispred sebe ima još puno godina nogometa, ima jako dobre suigrače od kojih može učiti i napredovati na svojoj poziciji. Tako da vjerujem uz dobru podršku igrača i suport cijele stručne službe, mislim da obojica nam mogu puno dobroga donijeti. A dobro, sad dvije rečenice malo o tebi. Hoće li biti ove godine više puta ovo? Ja se nadam. A? Da, pa evo, jesi zadovoljan od onog našeg druženja na Bundeku, kad smo morali imati onako distancu, znaš? Da. Malo sam da ode malo dalje. Ne, to je bilo tad past tense. Daj mi reci, jel to ide onako onim putem koji si htio? Je to taj klub koji si želio? Je to ta pozicija? Očekuješ li ove godine možda malo koju minuticu? Pa kod mene uvijek onako... Barbante, jel čujete Barbante? Kod mene uvijek onako dvije strane koje se bore u glavi, a to je uvijek da sam jako zahvalan dragom Bogu na putu, na svem što sam prošao i da sam došao do kud sam htio. Vjerojatno da smo pričali, kad se sjetim tog razgovora kad sam bio u Lokomotivi, sam mogao samo sanjati da će mi se desiti ovo sve što mi se desilo. I kad vrtim samo film zadnje dvije godine koliko velikih utakmica, ako nisam igrao sam svjedočio i bio podrška dečkima i protiv Tottenhema i da ne nabrajam sad s klupe i uživao i proživio te emocije što su proživljavali oni i svi naši navijači. Zapravo to je ono što sam ja sanjao od kad sam bio klinac. A opet s druge strane, naravno da si sportaš, da si ambiciozan, da si mlad, da godine prolaze, da bi htio više. Naravno da ne mogu biti do kraja zadovoljan situacijom u kojem se nalazim iz toga što evo, prolaze već dvije godine. Naravno da želim igrati, da želim napredovati. Borim se dosta s tim. Mislim, sad je bolja situacija da se razumijemo nego što je bila.
one sezone prije i polusezone prve, prošle sezone. Prema tome, borim se s tim da ostanem zahvalan, da ono što je, uvijek sam ponavljao, moj zapravo jedini cilj da dajem maksimum na treningu, jer kada proživljavaš ove situacije što svaki igrač koji ne igra proživljava, onda je i teško dati 100% na svakom treningu, ostati fokusiran i motiviran. To je ono što kažem, uvijek moram davati od sebe, a s druge strane nadat se da će se moja situacija popraviti i da ću više utakmica sudjelovati od početka, da ću više utakmica odigravati više minuta i da ću više minuta zapravo imati i samim time i sudjelovati u više golova, asistencija i slavlja svojih momčadi, jer to je ono što ispunjava svakog sportaša. Razgovarajući puno sa navijačima Dinama, inače ljubiteljima nogometa, pogled na tvoju igru je nekako nisi, iako bi u Hollywoodu bilo logično da ideš prvo sa sporednim ulogama, a ti si već te sporedne uloge osjetio, ali Humphrey Bogart, sad je to pozicija za malo više razine, podsjećaš mene, evo tu je producent koji će mi sigurno u jednom trenutku iskomentirati jesam li u pravu, ali stil Ante Tomića ili Roberta Porcinežova, ti su stvari pravi španer malog nogometa na velikom terenu. Po meni rijetkost u zadnje vrijeme takvih igrača. Jesi li spreman ti da preuzmeš tu nekako, ja ću reći, žezlo veznog igrača koji osim svojih onaj filigranskih driblinga i bicikla, da sad to pretočiš u ipak malo veću razinu. Kažem, ne samo kroz sporedne uloge, nego zaista da preuzmeš odgovornost na sebe. Jer kad napraviš ovo, ja nekako imam osjećaj da si ti taj. Da, prije svega hvala na usporedoma, jer veliki su to igrači koje spominjemo i često mi ljudi govore da nemam sreću da sam možda rođen prije 20-30 godina da bi mi bilo lakše, jer se možda više cijenili ili poštivali ti igrač poteza, takvi igrači poteza. Da, naravno da je nogomet se promijenio, da je puno više trke i duela i ostalih stvari kojih je prije bilo manje i defanzivnog nogometa i da ne idem sad u krajnost. Ali naravno da sam tu sam da učim i tu sam da upijam sve što stručni stožer koji je u tom trenutku zahtjeva od mene. I naravno da, ponavljao sam isto to 100 puta, već sam i dosadan, da bi sve napravio bilo šta, samo da mogu pomoći momčadi. Ako treba i zadnji vezni, ko Boban kad je odšao u Milan. I na dekat. Sa desetke na šestice, ono što se kaže. I na deka ako treba. Ko je to u Interu na beku. Da, točno. Tako da, kažem, tu sam da napredujem, da učim, da upijam sve što mogu. Trudim se maksimalno koliko mogu. Kažem, naravno da će stožer najbolje prepoznat je li to dovoljno u datom trenutku. I na to ne mogu ni puno utjecati. Prema tome, pozitivan sam. Nadam se da će ova sezona biti još bolja za mene. Mm-hmm. Da će zadržati tu razinu koja je bila što se tiče momčadskih uspjeha, a ako ne i bolja. Ali evo, optimističan sam koji uvijek i trudim se. Za sada smo na dobrom tragu, od Lokomotive do Dinama pa do Barcelone. Da, za dvije godine onda smo. Pa ćemo napraviti knjigu nekakvu. Daj mi reci sad, znamo već po prilike ko bi mogao biti Dinamov kontra, protivnik u kvalifikacijama Lige prvaka, pretpostavka Makedonci, odnosno Gibraltar. Do tada, naravno, i super kup s Hajdukom, do tada i startna Lokomotiva, čini mi se da sam se, ili prvo kolo, s kim se igra? Je Lokomotiva, mislim. Dobro, ok, startaće hrvatsko prvenstvo. Idete sada na nastavak priprema, ili Morska Sobota? Da, u Sloveniji. Da. Klasična priča i tamo će se odigrati nekakve utakmice. Postavljaš li da je ipak Goce Sedoski taj koji će biti onaj sa svojom ekipom iz Skopja protivnik Dinamo? Pa, nogomet je taj, nikad ne znaš, ali pretpostavljamo i mi da će tako biti. Sigurno da je nezahvalna utakmica za nas, jer su nas već svi prebilježili u sljedeće pretkolo, ali koji sve ove godine do nas, do sad, mislim da imamo jako puno iskustva, pogotovo stožerni igrači koji igraju ove kvalifikacije svake sezone i oni su najbolje svjesni koliko su zapravo teške te utakmice, jer ono sve što ljudi su već zapisali, mi to trebamo ostvariti na terenu. I trebamo opet pokazati da smo profesionalci i trebamo na najbolji mogući način otvoriti tu europsku sezonu i ne vjerujem ni da će biti suprotno. Reci mi nekako šta kažu zidovi, šta je želja, je li ove godine želja dohvatiti opet Ligu prvaka, taj bogati svijet, većini europske obitelji ovih prostora toliko nedosanjan, znači Liga prvaka. Ili bi možda bila, recimo, Europska liga opet primjerena. Mislim, što može Dinamo u Ligi prvaka, može li ove godine, uvijek isto pitanje, jel tako? Pa možda bolje da budemo tu gdje jesmo. Ja mislim da je Liga prvaka, ipak je to, jel? Svakom igraču i svakom članu kluba je san da Dinamo igra Ligu prvaka opet.
Naravno da je lijepo i dočeka to europsko proljeće i kroz Europsku ligu, ali ja sam uvjeren da Dinamo može to i kroz Ligu prvaka. Ako ne, kroz prolazak skupine uvijek možemo to ostvariti kao treće plasirana ekipa. Dalje nacijanje u Europskoj ligi. Prema tome, naravno da svako želi igrati protiv najboljih ekipa i Europe i svijeta i naravno da je to naravno i bolje za klub i za same igrače i za prodaju i za sve ostalo što to nosi, već znamo i sami. Prema tome, optimistam i kažem, vjerujem da Dinamo može i kroz tu Ligu prvaka nastaviti natjecanje nakon i dostojno predstavljati Hrvatsku i opet malo bodova donijeti. Što se nadamo, naravno, da će i naši ostali predstavnici, bez obzira što su ovo rubrike koje minute posvećene Dinamo u našem prvaku, ali nadamo se isto i ostali klubovi da će participirati kako treba u Europi. No da, ja mislim da bi bilo zanimljivo ljudima vidjeti kako igrači Dinama prate utakmice ostalih ekipa iz Hrvatske i da se to navija i za sve hrvatske momčadi, što je po meni neko i normalno, iako smo mi sve suparnici na terenu, ali svi neko navijamo za taj boljitak hrvatskog sporta i povećanje koeficijenta. Često puta se vade te rubrike koliko je Dinamo osvojio postotak bodova koji se bode za taj koeficijent. U jednu ruku nam je drago jer smo pomogli, u drugu ruku nam je žao što ostali hrvatski klubovi ne osvajaju više tih bodova. Prema tome, svi smo mi Hrvatska i naravno da će uvijek tako biti, barem s naše strane. Sad si spomenuo u ovome razgovoru pred kraj, jedno 4 puta si spomenuo Hrvatska, ponosno to ističeš. Naravno, ta tvoja gruda od kud dolaziš je ponosna Hrvatska, pa neka zaokružimo priču, ovaj intervju sa ponosnom Hrvatskom. Što si vidio u lipnju mjesecu kad su kockasti u pitanju, kad smo se družili sa reprezentacijom? Je li zaigra srce malo, a? Pa naravno, lijepo je. Joj, da mi je sa Modrićem, jao, da mi je sa Kovačićem. Znaš, to je taj džir tvoj, to je taj tvoj džir. To je ovaj san što sad živi naš Šutalo i baš mi je posebno drago zbog njega. Ali zbog puno drugih igrača sad onako kad se sjetimo svjetskog prvenstva i možemo reći da je bio zabetoniran taj sastav, znao si napamet prvih 11 reprezentacije. Ako se ne varam, cijela zadnja linija se promijenila. Tako je. Dolazi ta smjena generacija i jako mi je lijepo vidjeti puno naših mladih igrača, što primjećujem i u našoj reprezentaciji, ali i u drugima. I kad vidiš kako se naša reprezentacija nosi sa jednom Francuskom i sa drugim odličnim reprezentacijama, recimo i Danskom koja uvijek igra u tim kvalifikacijama i u Ligi nacija uvijek postiže dobre rezultate, naravno da mi je posebno drago i s puno tih dečki sam ja igrao u zadnjih godinu dvije i sa Majerom i Jakićem i da ne nabrajam sad ostale. Naravno da smo ponosni na njih i da nam je drago i da smo im podrška. Malo je ta Liga nacija onako zeznuta za ove starije igrače jer su sigurno i Modrić i ovi koji igraju Lige prvaka i Europske lige iscrpljeni da im je to dodatni umor u danima kad bi trebali se odmarati. Ali neko dobro dođe za ove mlađe igrače da možda mogu oni isplivati, da se oni mogu dokazati. Ono što smo rekli malo prije, igrali bi kad god treba, samo da je za reprezentaciju šta god treba. Prema tome, eto, jedna odlična prilika, odlično se pokazali i jedna odlična uvertira zapravo za nastavak što nas čeka na kraju godine za reprezentaciju. Marko, hvala ti lijepa na razgovoru. Ovo je bypass, ovaj razgovor između Lokomotive, Dinama i Barcelone. Sanjat ćemo s tobom tvoj san. Evo, ako neka bude nekakav dupli pas sa Lukom Modrićem prvo na treningu, pa onda na nekoj utakmici, onda mu šapneš daj mi dres od Benzeme, ne zato što navijam za njega, za njegov klub, nego zato što je dobar igrač, ili Sergio Busquets i tako dalje, te stvari. Želimo te od srca da budeš u probranom društvu takvih velikana i kažem, naše osobe mislije nakon toliko dugo vremena, ljudi koji onako nježno glade loptu kao što radiš ti zaslužuju recimo par tisuća ljudi više na tribinama i zbog takvih igrača se dolazi na utakmicu. Hvala ti lijepa na razgovoru i puno sreće želimo. Hvala puno na razgovoru i hvala puno na lijepim riječima. Marko Tolić, sve ste čuli. Pametan, sposoban, brz, elokventan, na jeziku brz, to hoćemo kazati, a na terenu nježno grli tu loptu, ljubi je, pa nadamo se će i onaj gore poljubiti njegovu karijeru. A mi ćemo i dalje pratiti nogometaše Dinamo, isto kao i naravno nogometaše Osijeka, Hajduka, Rijeke i naših klubova. Želimo im puno sreće, a Dinamu vjetar u leđa za sve ono što ga čeka u ovoj sezoni. Svatko ima svoju viziju idealne nedjelje. Za Horvatove, taj dan rezerviran je za obitelj, mlade i starije, uz osmijehe i slasne domaće zalogaje. Kupujte subotom. Nedjelja je stvorena za ljepše stvari. Vaš KTC. Ako ste se odlučili za nove trendove, svoje povjerenje dajte tvrtki Jerkić Bazeni. Zastupnici su vrhunskih francuskih proizvođača bazena Dejaio. Bazeni više nisu luksus, oni su postali neizostavan sadržaj.
Opločnici, rumnjaci, urbana oprema, specijalni elementi, cestovni program, montažna gradnja, zidovi za zaštitu od buke. Beton Lučko. Skelin Monti Šibenika vodeća je tvrtka u proizvodnji i u gradnji PVC i alustolarije, kao i staklarskih proizvoda. Višegodišnjom garancijom kvalitete Skelin Mont stekao je povjerenje kupaca te brojnih poslovnih partnera. Kontaktirajte nas ili posjetite naše izložbene salone u Šibeniku, Vodicama i Splitu. Skelin Mont. Želiš li studirati na studiju koji je prilagođen tebi? Studiju na kojem je praksa važnija od teorije. Kuhati s najboljim šefovima. Programirati od prvog dana. Onda je Aspira pravi izbor za tebe. Studiraj srcem. Aspira. Sinergija igre, emocije, usluge i dizajna. To su Ribaj Stars Zagreb i Varaždin. Najveći automat klubovi u Hrvatskoj. U prodajnim centrima ERA možete naći građevinski materijal svih renomiranih brendova, keramičke pločice i sanitarije, vodomaterijal, elektromaterijal, stolariju, alate, boje, lakove, te kućne potrepštine i kućanske aparate po najpovoljnijim cijenama. Besplatna dostava 30 km od svakog centra. ERA, od temelja do useljenja. Uključi se u igru i sudjeluj u Crobet natjecanju. Pogodi najveći koeficijent i osvoji iPhone 12 Pro Max, Huawei Mate 5 Pro ili GoPro Max kameru. Crobet, sve je u igri. Vinarija, pansion i restoran Vugles Breg među prelijepim je zagorskim bregima između grada Krapine i Krapinskih Toplica na samo pola sata od Zagreba. Uživajte u predivnoj prirodi, finoj domaćoj hrani i vrhunskim vinima iz vlastite vinarije. Vugles Breg. Akvavive, Krapinske Toplice. Zagrebački restoran Maredo godinama je poznat po roštilju, večerama i izlascima. Od sada redefiniran u ponudi sa svježom ribom s naglaskom na ručkove. Šef Mario Mihelj podigao je razinu jela s roštilja, dodao divlju ribu, rižota, salate, gregade i fritom isli. Maredo, ručak za bolji dan. Grill i pasta bar Il Camino na zagrebačkoj aveni 104B. Tu se jede fino. Potaknuti prekrasnim ambijentom od prije dva tjedna kada je boksački klub Gladiator bio domaćin Lige za boksačice i boksače na otvorenom borilištu uz Jarunsko jezero, s guštom smo ponovno došli, sada na prvenstvo Hrvatske za djevojke i senjore do 22 godine. U tri dana puno odličnih borbi i nadmetanja, lijepih poteza koji su privukli publiku svih uzrasta, onako oko ograde jer mjere se moraju poštivati, a mi moramo odati priznanje na velikom trudu i organizaciji Gladiatorima koji to sjajno rade. Hvala vam što ste došli ponovo popratiti ovaj jedan sportski event, Rapsodiju boksa, sporta, pozitive, energije na Jarunskom parku, ja volim to reći parku, sportskom rekreativnom centru. Prošli kolo smo imali četvrto kolo lige, sada prvenstvo Hrvatske. Moram odmah naglasiti da ovo najbrojnije prvenstvo Hrvatske za djevojke i žene ikad u povijesti. Znači, velik broj djevojaka se prijavio, čak puno veći nego muškaraca do 22, dječaka, dečki muškaraca do 22 godine. I to baš krasi ovaj naš projekat na otvorenom i izrazito sam zadovoljan zbog toga. Odličan odaziv boksačica na prvenstvu Hrvatske za žene u svim dobnim skupinama rezultirao je odličnim mečevima. Treba reći da je u njih 12 nastupilo čak 7 boksačica splitskog pitbula pod vodstvom ženskog izbornika Ante Matasa i Marka Žaje. Ženski dio programa obilježio je povratak u ring naše najbolje boksačice i prve hrvatske olimpijke Nikoline Čačić.
Pa evo, zadovoljna sam mečem, pošto tek sad dolazimo u ciklus za pripreme za normalno svjetsko prvenstvo koje nam je ubrzo. Zadovoljna sam ovdje lokacijom, lijepa atmosfera, posrećilo nas je vrijeme i to je to, prošla sam u finale i sutra bok sam u finale i nadam se najbolje izadi. Nikolina je među konope ušla prvi puta nakon olimpijskih igara u Tokiju, dosta je odmarala i tek je krenula u pripreme, a interesiralo nas je što se to promijenilo od tada. Pa promijenila se glava definitivno. Od kad sam se vratila s olimpijskih, imam osjećaj kao da sam 5 godina starija i to je to. Normalno sad imamo nove ciljeve, krećemo se budućnosti i to je to. Uz Nikolinu u 4 subotnja finala dobili smo 4 nove prvakinje Hrvatske. U kategoriji mlađih kadetkinja do 40 kg slavila je Anđela Emažaja iz splitskog pitbula. U kategoriji kadetkinja do 65 kg Agata Štajcer iz Kutine. U kategoriji juniorki do 60 kg Nika Špoljarić iz Omega Varaždin. Brončana s Europskog prvenstva Nika Lopac iz Senja prekidom u prvoj rundi osvojila je titulu u kategoriji do 80 kg i u kategoriji juniorki do 63 kg Ana Ljulji Sesveta prekidom u prvoj rundi došla je do svog naslova. Vidi se šarolika lepeza i gradova i pozicija iz kuda dolaze boksačice. Naravno, ostaje još jedan dan za ostale finalne mečeve, a nas je interesiralo otkud toliko zanimanja za boks kod ženske populacije. Pa glave su pozitivno otvorene. Imali smo Nikolinu Čačić na olimpijskim igrama, prezentirala je hrvatski boks na visokoj razini u pozitivnoj energiji. Jednostavno vidjeli su, prepoznali su da boks nije ono ružno što gledamo samo na televiziju da neko padne u prvoj rundi kao polu neki namješteni mečevi ili neki roki na kojem žive generacije. Boks je sada pristupačan svim građanima, oni stanu, gledaju sa strane. Nedavno sam slušao kako majka govori svome sinu, pa joj, mogao bi ti ovo trenirati, pa nije ovo tako opasno kako sam ja to mislila. Pa evo, ja se stvarno nadam da je, pozitivno se nadam, a vidim da su to sve nove cure koje prije nisam viđala, tako da da, sigurno se povećao interes. Sport, a pogotovo nogomet, je čudna stvar, posebna, možemo to tako reći, jer neke ljude ne moraš sresti neko vrijeme, a onda kad se vidite, kao da je to bilo jučer. Ono što jedino nije dobro je da nas pomalo netko fali. Jedan od njih koji bi sada sigurno bio ovdje je dr. Hrvoje Stipić, koji ne bi propustio ovako druženje, ovakav hakl sa Markom Linarićem, sigurno najvećim našim nogometašem, najvećom desetkom uz Luku Modrića, ma hrpa je tu velikih igrača od Strupara, Mujčina, Ferenčine, Poldrugača, Štroka, Brnasa, Petravića, da ih sada sve ne nabrajamo. Na 4. memorijalu Hrvoja Stipića opet se je bilo lijepo prisjetiti onih starih dobrih vremena. Da, pa evo, prohujali su već 4 godine. Nažalost, kako nas je napustio naš dragi prijatelj, naš član, naš bivši golman, malo nogometnog kluba Šestine, s kojim smo postigli sve najljepše i najveće uspjehe našeg kluba. I na spomena tog divnog, ne samo člana našeg kluba, nego na divnog čovjeka, prijatelja i izuzetnog stručnjaka, kardiologa, malo nogometni klub Šestine svake godine povodom godišnjice njegove smrti organizira memorialni turnir. Ovo je 4. po redu i evo, imali smo veliko zadovoljstvo da okupimo naše stare prijatelje malo nogometne. Evo, danas su došli dečki iz nogometnog, veterani nogometnog kluba Dinamo. Imamo još 2 utakmice iza toga i na taj način jednostavno obilježavamo sjećanja na tog divnog čovjeka. To je ono najmanje što mi možemo napraviti kao spomen, da evociramo sve lijepe, divne trenutke koje smo zajedno sa tim čovjekom proživjeli. A pravi hakleri se skupljaju uvijek ovdje? Pa gledajte, mali nogomet, imamo puno malo nogometnih prijatelja i svi vole doći ovdje. Ja mislim da osjete tu našu ljubav i naš žar i taj entuzijazam koji još vlada kod nas na terenu. Jer evo, nažalost, s kim god pričaš po gradu, vrlo rijetko se mogu sabrati ljudi, a evo, kad se ovako pozove, pogotovo kad se sjetimo takvih divnih trenutaka za našeg prijatelja, onda ja mislim da nikome nije ništa teško, jer evo, danas smo se skupili tu generacije koje su već opasno u godinama, ali koje znaju i koje manje mogu, ali evo, imamo volje i nije nam, ja mislim, problem to odigrati. Znači, ovdje je parola igram dok sam živ. Jedino tako dalje, nema.
To je ona jedina naša ovoga, da smo jači u srcu nego u moći, ali evo, ja mislim da bumo hodali, da bumo se ovako koturali po terenu i mislim da je krasno prije svega vidjeti ljude koje znaš i po 40-50 godina da se na ovaj način ovako tu bar jednom godišnje skupimo i prohaklamo se. Evo, sad danas šest ekipa, bilo je nekad i više, ok, korona se malo vratila u rikverc, ali nastavit ćemo dalje. Pa da, apsolutno, gledajte, ovo je naš zavjet i mi smo rekli, naš Hrvoje je s nama u mislima, u našim srcima i dok god smo mi živi, on će biti s nama na ovaj način ovdje i mi ćemo se uvijek posvetiti, pa ako nas bude i 2-2, hakle ćemo, ali za njega ćemo uvijek održavati ovaj memorijal, evo, dok god budemo tu mogli hodati i disati. Upravo to je prava poruka koju ne smijemo zaboraviti, a ja ću još dodati da mene traže po gradu svoju ekipu oldtimera, Čapu, Zebu, Čivraga, Edu Dervišća-Uševića, Berija, Halu i Nevena koji su najglasniji poslije utakmice u onom poznatom trećem poluvremenu. Te Čiru koji je ove godine bio posebno rastrčan i lagan, ne znamo točno zašto, ali eto čovjek je uhvatio formu života. A sve je popratila pjesma Slavuja, brata našega, Buraza, Tvrtka Stipića, na još jednom nezaboravnom druženju kako samo šestine znaju pripremiti. Budući da će se krajem ove godine u Katru i ovdje u Dohi igrati svjetsko nogometno prvenstvo, možemo reći da je ovo sve oko nas jedno veliko gradilište, stadion je doduše izgrađen i na svakom koraku vidi se da se nešto radi. Ono što nas impresionira su građevine i grad, arhitektura je stvarno fenomenalna, stadioni, da ne kažem svemirski, nešto što mi možemo samo sanjati. Ono što nas u ovom trenutku ne interesira je u kojim sastavima ćemo igrati, kakve će biti postavke. Uglavnom Zlatko Dalić je okupio reprezentaciju, bio je ovo sjajan team building. A možemo reći da saznali smo grupu u kojoj ćemo igrati i koji će nas protivnici čekati na ovom svjetskom prvenstvu krajem godine. Hrvatska nogometna reprezentacija igraće šesti puta na svjetskom nogometnom prvenstvu i ako je podatak da se okitila dvijema medaljama na prethodnih pet, možemo s pravom reći da spadamo u nogometnu velesilu. Posebnost koja se najviše ističe je ta da će se prvenstvo držati od 21. studenog do 18. prosinca, što znači da je riječ o prvom svjetskom prvenstvu u povijesti od 22 turnira koje se neće održati u ljetnom terminu. Mi ćemo igrati u skupini F sa Belgijom, Kanadom i Marokom. Zrijep nije pretežak, nije ni prelagan, nema laganog zdreba. Ovo su najbolje reprezentacije na svijetu. Dobili smo Belgiju koja je bila dugi niz godina prva na FIFA ljestvici, favorit naše grupe. Ne smijemo zanemariti niti zapostaviti Kanadu i Maroko. Zaista dvije teške reprezentacije koje tako ne izgledaju možda na prvi pogled, ali izazovne, teške i oni će naravno se učiniti da nas pobjede. Ono što je možda nekako dobro da imamo prvo sa Marokom pa kasnije sa Kanadom i treća ta najvažnija utakmica protiv Belgije. Kako se previše ne bi naštetilo rasporedu ostalih nogometnih natjecanja, svjetsko prvenstvo će trajati samo 28 dana, gotovo tjedan dana manje nego što je to inače praksa. Vatreni otvaraju protiv Maroka 23. studenog na stadionu Al Bayat u Alkoru. Četiri dana kasnije svjetskim doprvacima slijedi ogled protiv Kanade na stadionu Kalifa u Dohi, a nastup u skupini Hrvatska će zaključiti 1. prosinca protiv Belgije na stadionu Ahmad bin Ali u Al Rayanu. Izbornik kaže kako imamo dovoljno vremena da spremni dočekamo Katar. Mi imamo vremena napraviti ekipu, mi imamo vremena raditi, mislim da je sad sve neke konture reprezentacije na ziru, dolaze mlađi igrači koji mogu bolje napraviti, njih očekujemo još bolje utakmice, ali u svakom slučaju da oni bez ovih starih ne mogu napraviti uspjeh. Za sve ovo dosadašnje što je izbornik napravio treba mu vjerovati i pustiti ga da zajedno sa stožerom slaže, promišlja i priprema momčad za ono što nas čeka. A čeka nas stvarno nešto neobično i posebno, nešto što do sada još nismo doživjeli, prvenstveno što će se utakmice igrati u kasno jesenjem i zimskom periodu. Međutim, ja mislim da to ima i svojih prednosti, ne samo nedostataka. Prvenstveno kad gledamo formu igrača, tu će se svi igrači nalaziti negdje u sredini sezone. Znači prvi dio polusezone će završavati i biti gotov i tu su igrači još puni svježine, puno više svježine nego kada je kraj sezone, kada je ljeto, kada su igrači isto češće povređeni. Znači ja pretpostavljam da će tu biti vrlo malo momčadi koji će zbog povreda morati
Da imaju kadar koji je smanjen. Pogotovo iz razloga što neki naši stožerni igrači su u godinama kada i mala ozljeda može značiti kraj karijere. No kapetan Luka Modrić i u klubu i u reprezentaciji igra briljantno. I strašno je važna karika Dalićevoj reprezentaciji. Luka je igrač koji jako značan za našu reprezentaciju. Ima njegovim ulaskom vidio se koliko on znači za i samo pouzdanje sigurnosti i nošenje lopte. Tako da s te strane mi znamo što nama Luka znači, ali svakako htjeli smo ga odmoriti. Da ga ne opteretimo ove dvije utakmice, već imamo u subotu, nedjelju za svoj klub, utakmicu koji ostali. S te strane mislim da smo dobro napravili i da je dobro da je ušao za njih 15-20 da igrao. Na kraju krajeva je upisao još jedan nastup za Hrvatsku i postigao je gol i on je s tim sigurno zadovoljan i sretan. Također treba dodati kada govorimo o nadolazećem svjetskom prvenstvu da možda malo pretjerujemo kada stalno naglašavamo da će se igrati baš ovdje na Bliskom istoku gdje su vrućine velike. Sjetimo se ne tako davno Brazila ili Južnoafričke republike gdje su isto vrućine bile nesnosne, a utakmice su se igrale i u 3 i u 5 sati. Ja osobno imao sam priliku u Brazilu da budem na nekim utakmicama gdje je bilo teško gledati utakmice, a kamoli ih igrati. I mislim da ovdje će biti sasvim drugi nivo, iako će biti naravno vruće. Međutim, ovo što smo ovdje vidjeli, ovaj način kako se klimatiziraju stadioni, kako se klimatiziraju tereni, je jednostavno fenomenalno. I mislim da tu neće biti velikih nedostataka u odnosu na ostala svjetska prvenstva koja smo imali prilike da gledamo. Ovo će biti za naše u Katru sjajno izbalansirano. Iskustvo je mladost, jer već imamo plejadu mladih igrača koji su tu ozbiljno prisutni, a izbornik Dalić osvrnuo se upravo na njih, Pašalića i posebno Majera, koji pruža sjajne partije u Renu. Problem ti mlađim igrača Majeru, Pašaliću, koji dolaze da imaju zaista sjajnu konkurenciju, imaju sjajnu konkurenciju u ponajboljoj veznoj liniji koju imamo mi možda i na svijetu. Tako da oni trebaju čekati svoju šansu, ali oni su tu i u svakom trenutku mogu uskočiti umjesto Brozovića, umjesto Modrića i Kovačića, a njihova je sreća da uz njih igraju. Još je nadodao izbornik kako je Luka Modrić glavna inspiracija igračima i osoba koja igra s istom voljom, istom željom i ambicijama kao da je na početku karijere. Jednostavno pravi je vođa. I samo da kratko spomenemo, ovo je hotel gdje se inače odmara hrvatska nogometna reprezentacija, izgleda fenomenalno. Bili smo na kratkom druženju sa izbornikom i sa predsjednikom i sa ostatkom ekipe, a mi ćemo malo vama pokazati kako izgleda Doha noću. Znali smo da će ovo biti ljubav na prvi pogled. Kažu poznavaoci, najmoderniji, najljepši i najčišći grad na svijetu. Glavni grad Katra, jedan je od manjih gradova Bliskog istoka, a smjestio se na obali Perzijskog zaljeva. Uzmite li obzir da je prije više od 100 godina na tom području bila prava pustinja, možemo zaključiti da je grad zahvaljujući nafti i plinu vrlo brzo postao veliko središte regije. Royal family, kako se ovdje kaže, to su šejkovi. Jedan je stariji, to je Hamad, koji je bio do prije par godina glavni, onda ga je naslijedio njegov sin Tamim, a oba dvojica vole Hrvatsku biti, pogotovo tata Hamad, koji je ljetovao u Hrvatskoj. A ti ljudi upravo su bili inicijatori svega ovog i čuda koje ovdje ne smijete ne zaobići. Kažu da morate vidjeti Kataru, kulturno selo gdje se nalazi većina vladinih i nevladinih organizacija, glazbena akademija te brojne galerije i muzeji. I ovdje ćete osjetiti dašak povijesti. Onda Sakva Kif, tržnicu koja je stara 100 godina, Pearl, umjetni otok u obliku školjke, odnosno bisera. Mjesto je koje morate vidjeti. Kažu da su muzeji fascinantni, pa onda restorani, vodene atrakcije, te rooftop barovi na vrhu hotela gdje možete potražiti noćni život s obzirom da je alkohol drugdje zabranjen, što će sigurno zanimati naše navijače koji misle bodriti reprezentaciju i otići na ovaj izazovni put. Ne podzemna željeznica, baš tramvaj, on povezuje taj Education City centar, stadion sa područjem gdje uglavnom su studenti, ali vidimo i neki travnati tereni oko nas, igrališta, zabavni parkovi, svašta nešto, uglavnom za navijače, bit će jako lagano kad dođete ovdje povezati kompletnu cijelu priču. Osim aviokarata, pravi izazov bit će smještaj. Govore ovdje da će radnike kojih je nešto više od 2 miliona poslati kućama pa taj dio ostaviti navijačima.
Priča se o kruzerima, šatorima, ali i o Manu kao državi u blizini gdje će se moći smjestiti navijači. Uglavnom, ne bi bilo loše već sada dobro isplanirati put. Prije svega, aplicirati se za karte kojih će biti sigurno s obzirom na kapacitet svih stadiona i možda kupiti katarski broj mobitela jer tako možete skinuti aplikaciju Ehteras. Bez nje ne možete doslovno nigdje. Jednom riječju, napuniti se deviznim rezervama. I od 5. I lako se ti smiješ jer kad koristiš ovaj javni gradski prijevoz, desi se da zalutaš, da odeš na neko sasvim drugo mjesto. Nakon ovog lutanja imali smo sreće da smo naišli na našeg trenera na privremenom radu u Katru. Tomislav Nežić nakon trenerskog razočaranja u Hrvatskoj sada radi u Dohi u nogometnoj akademiji i potvrđuje nam da je napravio pravi potez. I da, stvarno ovdje su ovoga plaće stvarno puno veće nego u Hrvatskoj. Jest da su nam od kad je krenula korona ovoga smanjili dosta plaće, ali opet je to na puno većem nivou nego u Hrvatskoj. I jednostavno puno je bolje. Što se tiče ovdje, standard je dosta visoki, cijene jesu dosta visoke, ali opet platežna moć je takva da se to može sve ovoga podnijeti. Nisu Katarci fokusirani samo na nogomet, napravili su Aspire Akademiju gdje su doveli najbolje stručnjake iz svih sportova, ali i svu svoju nadarenu djecu da treniraju i napreduju sportski. Od atletike, borilačkih sportova, vodenih sportova do nogometa, a o infrastrukturi i tehnici koju koriste bolje da i ne spominjemo. Upravo jedno čudo, baš poput stadiona koje su napravili. Jednostavno to drugo mjesto zadnjih svjetskog prvenstva u Rusiji i nažalost mislim da što se tiče ovog dijela svijeta nismo to iskoristili i općenito mislim da nismo iskoristili, a mogli smo. I nadam se da neće tako biti u budućnosti, jer općenito ovdje vole kad neko osvaja trofeje, kad je netko popularan, kao na primjer Luka Modrić, evo sad vidite utakmice dvije, Luka Modrić, on je pojam ovdje, on je čudo, dolazi zbog njega na treninge, dižu se tribine na noge, znači mislim da smo morali i trebamo to puno više iskoristiti, jer ja i dalje svima tvrdim da su hrvatski treneri jedni od najboljih stručnjaka u svijetu. Zašto? Pogotovo u ovom svijetu, zato što se lako prilagođavamo i možemo pokazati i znamo znanjem jako puno. E, ali onda vjerojatno imamo krive ljude na ključnim mjestima, jer sport je naša najveća perjanica s kojom se ponosimo, pa ćemo si za kraj dati za pravo da mirisima novog svijeta dozivamo sreću i pokušamo prognozirati što nas može čekati u studenom i prosincu na svjetskom prvenstvu ovdje u Dohi, odnosno Katru. Ovo nam nije prvo svjetsko prvenstvo u kojem sudjelujemo. Kad god smo krenuli kako treba, znači sa pobjedom, bili smo i u sljedećem krugu, a kao što znate, mi kada jednom prođemo grupu, onda možemo stići jako, jako daleko. Prvenstveno sa ovom jako iskusnom, ali i sjajno izmiksanom reprezentacijom koju vodi jedan istinski stručnjak i moramo reći već iskusan stručnjak, naš gospodin Dalić, na čelu sa naravno našim kapetanom Lukom Modrićem i sa svim ovim vedetama iz vrhunskih klubova Lige Petica, imamo velike šanse da budemo među prvih 16, 8, a možda i među prvih 4. To su moja očekivanja. Uključi se u igru i sudjeluj u Crobet natjecanju. Pogodi najveći koeficijent i osvoji iPhone 12 Pro Max, Huawei Mate 5 Pro ili GoPro Max kameru. Crobet, sve je u igri. Beton Lučko, prvi hrvatski proizvođač betonske galanterije. Ako gradite ili uređujete, sada je pravo vrijeme. Beton Lučko već dugi niz godina s vama i za vas. Obratite nam se s punim povjerenjem. Više informacija na www.betonlucko.hr. U prodajnim centrima ERA možete naći građevinski materijal svih renomiranih brendova, keramičke pločice i sanitarije, vodomaterijal, elektromaterijal, stolariju, alate, boje, lakove, te kućne potrepštine i kućanske aparate po najpovoljnijim cijenama. Besplatna dostava 30 km od svakog centra. ERA, od temelja do useljenja.
Ako ste se odlučili za nove trendove, svoje povjerenje dajte tvrtki Jerkić bazeni. Zastupnici su vrhunskih francuskih proizvođača bazena Dejayo. Jerkić bazeni nude kompletnu uslugu od izrade idejnog rješenja, izgradnje bazena do održavanja poštujući želje klijenata. Dejayo bazeni ne trebaju cjevovode niti strojarnicu, a karakterizira ih jednostavna i brza montaža. Bazeni više nisu luksus, oni su postali neizostavan sadržaj. Skelin Mont iz Šibenika vodeća je tvrtka u proizvodnji i ugradnji PVC i alu stolarije, kao i staklarskih proizvoda. Višegodišnjom garancijom kvalitete Skelin Mont stekao je povjerenje kupaca te brojnih poslovnih partnera. Kontaktirajte nas ili posjetite naše izložbene salone u Šibeniku, Vodicama i Splitu. Skelin Mont. Još od 1922. stvaramo najbolji crijep, najkvalitetniji materijali i vrhunska tehnologija. Postaju najveća vrijednost u rukama naših majstora. Zajedno gradimo bolju budućnost. Generacije naših ljudi za generacije koje dolaze. Hvala vam na povjerenju koje traje već 100 godina. Nek se crijep naših prvih 100 za vrijednosti koje traju. Doživljaji i okusi se ne rađaju, već stvaraju. Uživajte u okusima i mirisima vrhunske fuzije jela iz cijelog svijeta u restoranu Fuentes. Vinarija, pansion i restoran Bugles Breg među prelijepim je zagorskim bregima, između grada Krapine i Krapinskih Toplica, na samo pola sata od Zagreba. Uživajte u predivnoj prirodi, finoj domaćoj hrani i vrhunskim vinima iz vlastite vinarije. Vuglec Breg. Aqua Vive, Krapinske Toplice. Zagrebački restoran Maredo godinama je poznat po roštilju, večerama i izlascima. Od sada redefiniran u ponudi sa svježom ribom s naglaskom na ručkove. Šef Mario Mihelj podigao je razinu jela s roštilja, dodao divlju ribu, rižota, salate, gregade i fritom isti. Maredo, ručak za bolji dan. Radili smo intervju na junakom igralištu. Prošlo je sad dovoljno vremena, u međuvremenu, ja ću reći, stasao si polako kao kvalitetna struka hrvatskog nogometa. Naravno, najviše uz Slavena Bilića. Dobro je imati ovako, ja ću reći, lokomotivu pored sebe, ime, brand kao što je Slaven Bilić, ali negdje, nekad se i čovjek želi malo osamostaliti i ti si za sad još lojalist, a? Ma, u svakom slučaju normalno da uvijek tebe nešto golica, eventualno možeš li sam, imam nekog iskustva vođenja samostalne karijere, ali generalno to su bile treća i druga liga, tako da ovaj, neusporedivo je to sa prvoligaškim nogometom i normalno te to golica. Međutim, ovo si dobro naveo, ova lojalnost je ta koja je važnija od svega, od svega drugoga, najveće. Ne osjećaš se pored njega skutan. Tako je, ne osjećaš se ni da si manji, ni da si, ne znam, nego jednostavno je ono što se kaže narodni čovjek. Jasno. Reci mi, povratak u hrvatsku zbilju, molim te komentar Hrvatske nogometne lige. Malo sam zastao za sekundu jer kažu ovi stručnjaci i analitičari koliko nam je jaka liga, vidjet ćemo to tek sljedeće godine kad naši najbolji klubovi odu u predkola europskih natjecanja, pa da mi vidimo je li ima još Tobola, Gđira ili nekakvih tamo irskih, ne govori Sao Hajduku samo, nego i na Rijeku i na Osijek i naravno i na Dinamo. Je li ona stvarno onako postala punoljetna, ja ću reći? Mislim da je u svakom slučaju postala punoljetna, što ti kažeš, i mislim da je kvaliteta lige se podigla. Ujednačenost momčadi je nikad veća. Uh-huh. Samim tim, po tome to govori i ovo prvenstvo. Uh-huh. Imamo normalno 4 kluba koja su odvojena, ali nikad nije bilo, ja mislim, u povijesti HNL-a
toliko blizine što se tiče kvalitete u smislu da, ajmo reći, ovi manji klubovi mogu otkinuti bodove ovim velikim klubovima. Stadioni su nam još uvijek, takvi da. Kakvi jesu, imamo fenomenalnu Rujevicu, imamo, mislim što se tiče terena, da. Nikad bolji Poljud, što se tiče terena, svi, i ostali klubovi imaju dobre terene, nažalost publika još na nije puna onako kako bi trebala biti, izuzev Hajduka, da. Tako da. To je rekao u jednom trenutku, ja uvijek volim citirati jer sva zaista imamo fond onaj vrhunskih gosti, kaže Ilija Lončarević, odgojili smo tu prvu hrvatsku nogometnu ligu, ali nismo odgojili navijače. Kad kažem tu kulturu navijanja i dolaska praćenja. Ovo što ima Hajduk, to je fenomen i to je bio fenomen uvijek. Da, jel da, tako? Da. Ali ti gledaš jako lijepe utakmice kad igra Lokomotiva protiv Osijeka u Kranjčevića. Jeste tako? Tako je. 300-400 ljudi. Da nema Bad Blue Boysa, 300 ljudi. Nažalost, kad igra, nažalost to je najveći problem hrvatskog nogometa. On je vjerovatno prouzrokovan iz ranijih perioda. Valjda ljudi trebaju steći povjerenje u nešto što se zove, ajmo reći, koliko toliko iskreno i pošteno. Sad mi možemo karikirati vezano uz te priče, jer znamo šta je bilo prije, kako se sve to odvijalo u određenim situacijama. Međutim, jednostavno moramo se navići na to i definitivno ta izjednačenost lige, Liga 10 je ne da je pun pogodak, nego po meni je to idealno rješenje bilo. Dejane, radio sam jedan prenos sportski, sad se ne sjećam jer je to bila odbojka, ali uglavnom igrao je derbi Hajduk-Dinamo. I u 20. minuti bilo je 3-0. Sjećaš te utakmice? Ti si zabio golove i Gledam, sad vraćam nazad. Da, to je bila moja u biti zadnja utakmica karijere. I onda meni govore, ej ti nađeš vrijeme kad ćeš raditi prijenos ženske odbojke. Ja govorim, dobro, tad sam to radio zato što mi je to buduća supruga bila tamo, pa mi je sve oprošteno. 6.12.2003. To znam dan iza mog rođendana i tad nisam bio još svjestan, niti sam uopće pomislio da bi se eventualno moglo dogoditi ono što se dogodilo poslije, a to je da mi je to bila zadnja utakmica i nakon toga sam prekinio s aktivnom karijerom. Bilo je dosta onako tužnijih onako perioda u sportskoj nekoj karijeri. Ajde, mi kao novinari ili pratitelji ili kroničari hrvatskog sporta, moram priznati da mi je to bio jedan od onako baš tužniji dana, ne te utakmice, nego spoznaja da jedan plemenit igrač poput Dejana Računice, ta noga lijeva koju, ja ne znam, je li bilo još lijevih noga, ali ta Bilo ih je, puno ih je. Je, ali ne na takav način. Labuđi Pjev je tad bio 3-0 protiv Dinama, tada to je... Ne, završila je utakmica 3-1. 3-1 je završilo, ali bez obzira na i to drugo poluvrijeme, Hajduk je bio tu prisutan. Što je svih ovih godina nedostajalo Hajduku? Često vole ljudi kazati super dominacija ili suprimacija ovog Dinama, prisustvo Zdravka Mamića, utjecaj u hrvatskom nogometu i tako dalje. Čak će i Nane Bilić kazati, kad bi ovako govorio, on govori, dobro, čekaj, a ko je nama kriv, misleći na Hajduk, jeli? I tako dalje. Što je nedostajalo Hajduku da ima danas? Svega od tog, sve što si to nabrojio, svega od toga pomalo. Ali pošto ja ne volim puno pričati o onome što je bilo, nego gledat naprijed. Dobro, što ima Hajduk danas? Hajduk danas ima idealnu situaciju po pitanju te euforije o kojoj non stop pričamo, momenta. Dobro. Koji se jednostavno mora iskoristiti. Dobro. Znači, mora se iskoristiti to ludilo koje postoji uvijek tamo, ali ovo sad je nešto posebno. Imaš kvalitetu igrača, to je to. Da to iskoristiš. Neko će reći kao da su zakinuti mlađi igrači, asocirajući prvenstveno na Bijuka i Ljubičića. Međutim, da oni sami sebe dovedu u situaciju da sutra budu glavni igrači, oni moraju pored sebe imati neke, ajmo reći, majstore koji ih mogu dodatno oplemeniti i oni mogu postati još bolji igrači. Imaju jedan i drugi
sigurno imaju to u Livaji i Kaliniću i mislim da oni uz svoje strpljenje i svoju mentalnu snagu jednostavno će morati doći u situaciju da će oni to kad tad pokazati, da će sutra Hajduk na njima itekako imati koristi. Postoji li pod nekim sretnim zvijezdama, da recimo da se poklope sretne zvijezde, nekakve i 1% šanse recimo da sjevne ponuda ili ideja da Slaven Bilić se vrati u Hajduk kao trener? Pa mislim da... Pazi, forumi su ti čudo. Odeš na forum i oni i tamo ljudi sanjaju. Pa gledaj, ja mislim da je to još nekako daleka. Dobro, daleka doletila slika. Je raketa iz Ukrajine, pa je doletila. Ali nikad ne reci nikako, zna šta se može dogoditi. Ja vjerujem da Slaven u dubini svoga mozga možda ima i tu sliku, tako da... Kad će to biti, kad će se to dogoditi, da li će se to dogoditi? Da. Ostavimo to otvoren. Drago nam se Hajduk vratio, ali Dinamo, što to Dinamo dobro radi po tebi svih ovih godina? Šta bi odgovorio? Dinamo, što radi? Slušaj, kad imaš najviše novaca, možeš raditi šta hoćeš. To je istina. To nije upitno. To je istina. Nažalost, je danas sve što se tiče novaca, ti možeš sebi priuštiti... sve. Okay. A Dinamo u toj priči može uzeti šta god hoće. U Hrvatskoj. Ali na drugi način, Dinamo to opet rješava sa transferima koji igrači odlaze vanka i di odlaze. Tako da je to suvišno o tome priča. A što se tiče ovih ostalih stvari, što si rekao za Osijek, ok. Ali u konačnici, rezultat je merilo svega. Ko te pita jel si romantik ili si pragmatik? Pragmatik, da, jasno. Mislim, to je u biti, po meni je glupost. Ok, meni se isto, ja isto volim da guštan kad gledam svoju bilo koju ekipu i da guštan gledajući nogomet koji oni igraju. Ali ti sa trenerske strane i iz trenerskog iskustva, samo te rezultat drži i tu je priči kraj, to svi znam. Često smo dolazili u grad, Krešimirov grad, brojne najprije košarkaše pa nogometaše i ostale sportske velikane ovaj grad je dao. Za koga se navija u Šibeniku, ako nije Šibenik u pitanju? Gledaj, to je isto posebna priča. Opet sam ti postavio pitanje. Ne, postavio si mi pitanje, vjeruj mi da ja ponekad sam sebe pitan zašto je to tako. Zbog čega, da mi neko da odgovor, zbog čega recimo je Šibenik taj grad koji, ajmo reći, ima taj neki animozitet prema Hajduku i to, znaš. I pogotovo sad u ovim novim godinama, novim generacijama. Moderno vremenu. Moderno vrijeme. I prije je bilo tako, ali ne toliko. Dosta se stvari tu izdogađale tako da mi stvarno ne ide u glavu zbog čega je to tako. Ali što si sam rekao, pa pazi, igrači koji su otišli iz Šibenika u Hajduk, većina ih je napravila velike karijere u nekom svom odnosu, na nekom svom nivou. Na nekoj svojoj razini. Tako je, ima ih što su bili pa su se vratili nazad, nisu prošli u Hajduku. Ja živim 30 godina u Splitu, znači ja sam od 92. onog trenera kad sam otišao iz Šibenika u Hajduk, ja sam praktički... Preselio se u Split i živim 30 godina u Splitu. Ovo je moj grad i ja sam ovdje odrastao i da nije bilo ovoga ne bi ni došao u Hajduk. A da nije bilo Hajduka, niko ne bi znao za mene. I to ne samo ja, nego je to činjenica. Znači, svima je nama Hajduk da ime i prezime. Svi mi smo zbog Hajduka postali neko i nešto u tom svijetu sporta. Neko je napravio veću, neko manju karijeru. I to je ono što je Hajduk poseban po svim segmentima i onaj ko osjeti Hajdukov titraj, taj dres, ne može se ništa promijeniti. Ali isto tako, normalno da je ovo moj grad, ovo je moj klub, ja sam krenio odavde,
volim ga. Na, jasno. Normalno, kao što volim svoju dicu. Jasno. I to je, jedina istina. A ovo ostalo, to nek ljudi koji ne razumu neke stvari, ostaju u sebi sami. Na, tu je pol sata od Splita, Zadar cijeli bili, ja ću to tako kazati. Znači, malo, ali okej, okay, dobro, svak ima pravo, za Dinamo, za Hajduk. I to je njihovo pravo. Jasno. Ali ja znam svoj stav i šta, kako ja osjećam i tu. Ne daje nikome za pravo da mi kaže da neko voli više Šibenik od mene ili da neko voli više Hajduk od mene. I tu završava se priča. Sve mi jasno, ali recimo, ajde ovako sad ćete malo zezate, ali recimo gospođa Vlatka Peras, recimo da te nazove, kaže, čuj jednog dana, bi ti bio trener Dinama? Triki pitanje, a? Neće doći do tog pitanja. E, znaš, kako si? Ovo te Nane naučio. Ma neće doći do tog pitanja. Neće doći do te situacije. Da, do te situacije neće doći. Reprezentacija, za kraj, evo, sad će nam se vrlo brzo malo družiti Dalić i njegovo društvo. Dalić ko papa. Ja bih rekao ko papa. On samo, jesi primijetio, on kad dotakne, on u zadnje tri godine samo ti onako prenese onu pozitivnu energiju. Mir. Čovjek je drugi na svijetu i tu završava sva priča. Da. Imali smo krizu, ali opet smo sad pokazali da smo, kad je najteže i kad svaki puka je najteže, mi napravimo prave stvari. Ja vjerujem da ova reprezentacija će trajati još i ova reprezentacija nije završila, nije rekla zadnju riječ. Ja osjećam i pretpostavljam da mi u Katru itekako imamo dosta toga za reći i za pokazati. I lijepo je imati Bišćana na mladoj reprezentaciji koji puni već sada igračima seniorsku reprezentaciju, onu prvu, vatrene, jeli? A s druge strane, ta nekakva, ja bih rekao, situacija koju je doveo Zlatko Dalić, da imamo jednu pet ili šest igrača koji sljedeći 10 godina mogu igrati, su zalog su za one dobre stvari o kojima mi molimo Boga, jer reprezentacija kad nam je u vrhu, sve nekako od tog ruskog, nijedna infrastruktura se nije promijenila, ali interes za kraj. Drugčije te gledaju, svi te gledaju, drugčije, gdje god dođeš, kad kažeš da si iz Hrvatske, samo se kaže drugi na svijetu i tu prestaje sva priča. Absolutno. Bilo da dođeš, Italija, Engleska, Španjolska, Francuska, Njemačka, oni u biti imaju itekakav respekt prema nama. Nogometni klub Bjelovar ovih je dana dobio novi stadion, a sportska priča ovog grada već neko vrijeme poprima nove obrise. Nakon što su skoro 3 godine planirali, projektirali te na kraju realizirali ovaj projekt, možemo reći u pravom trenutku, a prije rasta cijena građevinskog materijala, Bjelovarčani su desetljeća infrastrukturne problematike uspješno riješili i potvrdili da ništa nije nemoguće. 24 milijuna vrijednu investiciju pretvorili u prekrasan sportski kompleks, ne megalomanski, već primjeren rangu natjecanja, funkcionalan i na ponos mladim generacijama koje će ovdje stasati. Dario Hreba, gradonačelnik koji svojim djelima pokazuje da se može, da postoji suradnja države i lokalne zajednice, da su uključeni privatni poduzetnici, ali i on sam nerijetko pomogne i radnicima, sve s jednim ciljem da svim sugrađanima naprave bolje sutra. Ovo je tek početak. Ovo je tek početak priče. Stadion smo napravili, sad moramo složiti sve uvjete da se ovdje stvarno u ovoj županiji razvijaju sportaši, u ovoj prilici i nogometaši. Dakle, sve moguće uvjete imamo. Ovo nije samo stadion, ovo je cijeli sportski kompleks. Iza vaših leđa se ovdje nalazi nekoliko nogometnih terena sa umjetnom travom. Ovdje imate, vidite sami kakav je cijeli projekt i napravljen, dakle da bude multifunkcionalan. Tako da mislim da je bjelovarski sport dobio jedan respektabilan objekt, a bjelovarski nogomet nešto što ne postoji u našoj županiji. Po prvi puta smo ga dobili i mislim da je ovo jedna poruka i drugima svima koji žele ovakve objekte da se može za relativno mali novac izgraditi jedan pristojan stadion za nogomet. Evo jedna lijepa, afirmativna, rekli bismo, progresivna priča kada je infrastruktura u hrvatskom sportu u pitanju. Ja bih rekao napokon. A što biste vi rekli? Pa evo, možda je to i najbolja riječ. Za ovaj naš kraj krenula je jedna
divna priča, infrastruktura, razvoj infrastrukture nogometne. Nogomet je moj život i ja smatram da ovakvi projekti zasigurno će imati veliki utjecaj na razvoj nogometa, ali ne samo ovdje u Bjelovaru i u Županiji, nego i u cijeloj Hrvatskoj, jer iz ovakvih sredina u stvari kreću, jer znamo da je i Bjelovar bio uvijek veliki bazen sa velikim talentima i poznatim igračima koji su napravili velike karijere, tako da ovakav projekat i ovakva stvar kapa do poda gradonačelniku, njegovom timu, građanima Bjelovara, nogometnom klubu Bjelovar i svim onima koji su doprinijeli da se ovaj stadion napravi. Koliko je to stajalo i koliko je trajala realizacija cijelog projekta? Pa kad vidim u medijima kako se barata sa desecima milijuna eura o terenima sportskima koji se vrte i služe samo za određene političke izborne kampanje, ovdje za 24 milijuna kuna napraviti sve ovo mislim da je sasvim pristojno. Nešto što imaju neke druge puno veće zemlje od Hrvatske, što su napravile skromno, dakle mi uvijek težimo nekoj grandioznosti, ovaj jedan mali funkcionalan sportski objekt sa svim onim što je potrebno da bi se sport mogao razvijati u našem gradu. Dakle, ovo je smjer koji bismo, vjerujem, trebali slijediti u budućnosti, trebali bismo tražiti ovakve slične koncepte. Pa slažem se apsolutno i Hrvatski nogometni savez je prepoznao ovakve projekte i sve ono što čini dobro nogometu, moramo podržati svi zajedno i ja očekujem da i u budućnosti se još više razvija, znamo da i u Ždralovima se razvija priča i tamo se gradi stadion i izgradio se već većim dijelom, vidim terene s jedne strane, s druge strane, dakle jedna velika priča i dojam je uistinu impresivan. Dakle, gledajte, mi u ovom trenutku zadnjih nekoliko godina imamo samo tri sportska objekta koje se grade. Jedan veliki, stvarno impozantan u Osijeku i dva manja, ali funkcionalna upravo u gradu Bjelovaru. Dakle, kad bi mi neko rekao prije 5 godina da će u Bjelovaru niknuti nakon 70 godina dva nogometna stadiona, ja bih rekao da je lud. Dakle, mi smo uspjeli. Danas, evo, praktički na neki način otvaramo stadion u Bjelovaru, a sljedeći tjedan već otvaramo stadion u Ždralovima. Dakle, 3 km razdaljine. Da, to je moguće i da, moguće je gurati i podržavati oba kluba. Meni je važno da se razvija sport i ne samo to, dakle mi nećemo sad samo završiti na nogometu, nego ćemo razvijati i ostale sportove poput rukometa, poput vaterpola. Da, vaterpolo će se igrati u Bjelovaru. Gradimo veliki sportski kompleks Terme Bjelovar sa tek trećim olimpijskim bazenom za međunarodna natjecanja upravo u gradu Bjelovaru na termalnu vodu. Tako da, sve je to moguće uz dobra planiranja, uz realizaciju, uz manje priče, više konkretnih stvari i evo ga, mislim da smo uspjeli, a rezultat je upravo ovdje za mojih leđa. Generacije naših ljudi za generacije koje dolaze. Hvala vam na povjerenju koje traje već 100 godina. Nek se crijep naših prvih 100 za vrijednosti koje traju. Zato jer vaš dom je vaše najveće blago. Obogatite svoje blago ulaskom u vašu i našu staru škrinju. Vinarija, pansion i restoran Vugles Breg među prelijepim je zagorskim bregima između grada Krapine i Krapinskih Toplica na samo pola sata od Zagreba. Uživajte u predivnoj prirodi, finoj domaćoj hrani i vrhunskim vinima iz vlastite vinarije. Vugles Breg. Zagrebački restoran Maredo godinama je poznat po roštilju, večerama i izlascima. Od sada redefiniran u ponudi sa svježom ribom s naglaskom na ručkove. Šef Mario Mihelj podigao je razinu jela s roštilja, dodao divlju ribu, rižota, salate, gregade i frito misli. Maredo, ručak za bolji dan. Grill i pasta bar Il Camino na zagrebačkoj aveniji 104B. Tu se jede fino. Sve? Sve? Imam sve! Ništa! To! Pogodio ili ne, dobitno je. Igraj svaki dan i osvoji 600.000 kuna. Za sve ili ništa.
Priče o maču i mačevanju vjerovatno su odavno ispričane, da ne govorimo o tradiciji mačevanja koju taj sport ima od davnih davnina, od prvih olimpijskih igara pa sve do danas, kroz dugu povijest i simboličku konotaciju koju je hladno oružje imalo. Oblici igre, tjelovježbe i sporta danas su zamijenili one stare obračune mačevima. A djeca i mladi sve više biraju ovaj sport kao nešto čime bi se bavili. U ovoj emisiji predstavit ćemo vam sestru i brata Svetec, Gabrielu i Gabriela, koji su se s ovim sportom susreli u Njemačkoj, a nakon nekoliko godina bavljenja već imaju značajne rezultate, te će sigurno biti interesantni svojoj domovini kad postignu zacrtane ciljeve. Ma, to je sve počelo zapravo kroz moju sestru. Ona je u školi imala kao jednu olimpijadu i tamo su došli treneri koji su kao odabrali, gledali su djecu, rekli su ti si dobar za ovaj sport i tako. I onda su njoj predložili mačevanje jer ona je radila puno špagata ovo ono. I mi smo dobili onda pismo kod kuće da bi ona trebala ići na mačevanje ovo ono. Tako ona otišla prvi trening, ja sam došao, gledao malo i rekao na kraju mama ja bi isto htio raditi. Tako smo počeli u Offenbachu pa smo došli u München i već 4 godine treniramo. Pa ja... Ako previše razmišljam, onda izgubim, zato jer onda se previše napnem, a jednostavno moraš da osloboditi se ako, ili ja razmišljam na kog sam ljuta i onda idem i da, i onda, da, onda pobjedim. Nekad izgubim, ali to je to. To nije. Koliko imaš godina sad? 12. Ja sam čuo da ti sa 12 godina pobjeđuješ one puno starije, sa 13, 14, 15, 16, pa čak i dečke. Da, jer oni misle svi kao napravio jedan bod i onda oni misle kao po izgledu da ćeš pobjedit ću ju. A onda ja napravim 3-4 boda i onda oni više ne žele fehtati jer znaju da ću ja pobjediti i onda... Ne da im se više, pa da. U stvari tu nisu bitni mišići i ko je ono veći, nego u stvari spretnost, je li tako? Da, i da, moraš znati gdje ćeš sad, već si moraš u glavi razmisliti gdje ćeš sad, šta ćeš napraviti, ne da, ah, sad ću ovo napraviti. Prije svega to je jedan borilački sport koji nema podjelu težinsku nema podjelu po težinskim kategorijama, ali kažem borilački sport. Tako da evo ovaj naši mladi sportaši ovdje stvarno su jedan ovak borbeni par. Vidi se da aktivno treniraju već nekoliko godina. Evo, veselimo se da vidimo što će biti kasnije. Imamo jako dobre trenere, na primjer Arkadij, on nam je nacionalni trener u Europi. Da, imamo na primjer Idu, ona isto bila u modernom Fünfkampf. I imamo naprijed Konrad, on već jako dugo, više godina trenira i uvijek svako, ako trebaš nešto, svako je tu i svako ti da lekciju i stvarno se s njima može raditi na razi, prijatelj, nije samo trener i učenik, nego baš su isto i kao prijatelji. A mi smo imali sad u Augsburgu jedan turnir i ja sam prvo mjesto uspjela, pa sam Bayerischer Meister, bi se to reklo na njemačkom, uspjela i ovaj... I da, i sad, sad je trening normalno i onda će doći kasnije još možda za, ne možemo ja i Gabri ići za njemačko prvenstvo jer nemamo još država. Državljanstvo? Da. Pa evo u biti mi kao roditelji, suprug i ja podržavamo našu djecu u potpunosti u svemu. Mačevanje je nešto, jedan sport koji mi uopće nismo niti poznavali, niti pravila, ni kako to sve skupa izgleda. Ja dolazim iz sfere košarke, obzirom da sam bila fizioterapeut 8 godina u hrvatskoj reprezentaciji u prvoj ligi košarkaš u Svetoj Zbrod i nekako sam imala u glavi priču da će djeca baviti se košarkom, eventualno možda rukometom. Ali evo malo smo se iznenadili da je evo Gabriela je krenula u Offenbachu kad je bila u Grundschule, znači sa tom školskom olimpijadom i oni su je predložili obzirom da ona dolazi iz sfere gimnastike i bila je vrlo uspješna ovdje u Zagrebu, bila je vrlo elastična i u to vrijeme kad je bila ta olimpijada bio je trener iz mačevanja i dao ideju da bi se mačevali. I mi smo to prepoznali kao nešto čim djeca vole sport, da je to jako bitno i da se u tom smjeru sporta razvija. Nešto ono što mi roditelji želimo, nego ono što su djeca sama po sebi izabrala. Kakva je situacija kod nas u Hrvatskoj, evo konkretno u mačevalačkom klubu Inter?
u reprezentaciji? Pa što se tiče Hrvatske i mačevanja, možemo reći da ono kroz zadnjih nekoliko godina bilježimo blagi porast. Imali smo prije, ne znam, 3 godine otvaranje dvorane kako na zapadu grada, MK Mušketiri, na istoku grada, Dubrava. Sada imamo od prošle sezone, odnosno od 9. mjeseca, otvaranje u Zaprešiću. Jedan sport koji se, rekao bih, ovako malo sustavno, polagano, postepeno širi po Hrvatskoj. Ne? I zapravo nikad ne možeš reći u mačevanju ja sam sad vrh, zato što uvijek je neko ko te može pobijediti ili ko je bolji i zato je to jedna dobra stvar u mačevanju, uvijek radiš na sebi, uvijek ideš dalje. Bravo, kakvi su rezultati do sad? Jako dobri, nemam ove sezone puno turnira zbog korone, ali bio sam drugi na Bavarskom prvenstvu u Njemačkoj, bio sam na više manjih ovih turnira jer nismo znali zbog korone gdje je šta, ali uvijek prvi, drugi, znači jako dobro ide. I ono što sam čuo, htio bi nastupati u stvari za Hrvatsku, tako? Da, Hrvatska je moja domovina i ovako kad gledam Njemce i Hrvate, ja mislim da su Hrvati ipak bolji sportaši za to. Ko su ti klinci koji se odluče za mačevanje? Teško je sad tu uvijek naravno reći. Mi provodimo razne promotivne aktivnosti pa onda gledamo tko će doći slično, ali uvijek bih možda nekako rekao svi ovi koji su doma sa štapovima rušili vaze, htjeli biti ili vitezovi, gusari, Star Wars Jedi i tako dalje, su jedna ovako ekipa koja nam je dolazila. Ali imali smo puno primjera, znači od recimo tipa i našeg sad trenutno najuspješnijeg Petra Fileša i drugih, koji su naprosto bili u drugim sportovima, trenirali, htjeli su malo nešto borbenije i to im je mačevanje poslužilo kao jedna super platforma za njihove aktivnosti. Kakvi su planovi tvoji? Hoću doći do olimpijade jer da, puno su, hoću biti prvo mjesto tamo pa svi to uspjeli, puno njih pa hoću isto ja. Malo je paradoksalno, individualni sport, primarno individualni sport, a zapravo se kvalificirate pomoću ekipa. Tako da to je malo za nas nezahvalno, gdje je nama jedna takva B varijanta, kvalifikacijski turnir, gdje je zapravo najbolji iz Europe dolazi, vi da biste išli se kvalificirati na to, morate biti prvi na tom turniru. Znači jedan od 25 srca najboljih iz svake zemlje. Znači jedan stvarno nezahvalan postupak, ali možemo reći prošli put, odnosno sad za zadnje za 2020. Naša kandidatkinja Paula Jukić iz Splita bila je peta na tom turniru, znači možemo vidjeti da je tu bila pri vrhu. Petar Fileš, isto kao glavni kandidat, izgubio od Francuza kojeg je prije toga dobio 2 puta. Znači nisu to sad nekakve relacije takve gdje se mi ne možemo još pojaviti. Inače, zanimljiv podatak je, svako kad pričamo o olimpijskim krugovima, prva medalja koju je osvojio Hrvat bila upravo iz mačevanja, Milan Nerelić, 1900. u Parizu. Sad je nedavno baš u Slunju bilo i otvaranje njegove biste i počast tom velikom sportašu, tako da stvarno je jedan sport sa dugom, dugom tradicijom i koji tu još više raste. Odlično, hvala. Ponosni na nešto što se započelo prije 5 godina u Porečkoj Zelenoj laguni, stasile su generacije klinaca od 9. do 14. godine, družeći se kroz natjecanja sa svojim vršnjacima iz svih krajeva, stječući iskustvo, prijateljstvo, jednak djecateljski duh, a iz prve ruke možemo potvrditi da je Dream Cup napravio pravu stvar i pun pogodak, a osmijeh na licu ovih klinaca govori vam više od 1000 riječi. Evo, jako nam je drago da smo došli do 5. jubilarnog izdanja. Krenuli smo onako, rekli bi sramežljivo, sad sa 32 momčadi u 2 kategorije. Evo, stigli smo do 68 momčadi u 4 uzrasta i to nam je jako drago da iz godine u godinu idemo prema naprijed i da su momčadi koje nam dolaze zadovoljne. Kako bi rekli, svi se smiju i uživaju u nogometu i sportu. Pa 5. godina, fenomenalno je ovo. Preko, pa negdje oko 1200 djece, dakle cijela organizacija, sve ukupno negdje oko 2500 ljudi. Zaista nas veseli kad vidimo ovako veliki broj, kako iz godine u godinu broj sudionika raste i raste. A s druge strane, pogotovo nas veseli nakon 2 godine
ovakvih godina, ne samo u Poreću, već svugdje, da se sve vraća polako na ono staro? Je, imamo nekoliko prvoligaških škola nogometa iz Hrvatske i Slovenije. Pola, u stvari prve HNL u omladinskim kategorijama je tu. Imamo Istru, Rijeku, Osijek, Varaždin i Slaven Belupo. Ali nama dolaze i momčadi iz manjih sredina, iz niželigaških klubova, koje imaju vrlo dobre škole nogometa. Spomenuo si Suhopolje, Virovitica, Vartex, Union Podstrana. Dakle, iz svih dijelova Hrvatske imamo prvoligaše Slovenske Tabor i Alumini. Ove godine po prvi put momčad iz Češke i momčad iz BiH. Tako da, evo, iz godine u godinu ono što nas najviše veseli je velik broj momčadi koje se vraćaju, a to nam je jako bitno zbog natjecanja, da je njima ugodno i da vide da je ovo jedan turnir na kojem njihova djeca uživaju za kraj sezone. Mogu reći da je sport spasio turizam kroz ove dvije pandemijske godine. Dakle, jedini koji su utkali put ka sigurnom boravku je bio sport. Prije svega veliki sportski turniri i eto, sada ubiremo plodove toga svega. Dakle, više od 1000 natjecatelja, još toliko pratitelja, super zadovoljni sa brojkama. Pa da, ja sam imao tu ideju, trenirao sam u 9 kategoriju i mislio sam da idemo po turnirima, da naš grad ima veliki potencijal da se napravi turnir tu. On je bio pomalo skeptičan, ali srećom prevagnula je ova želja i ideja da pokušamo nešto napraviti kod nas i drago mi je da smo to i napravili. Za Poreč mogu reći sigurno da je grad sporta, između ostalog imamo stvarno veliki broj klubova, dakle preko 50 i nešto klubova, preko 30 i nešto raznih sportova. Kao grad ugostili smo mnogobrojne manifestacije međunarodne, europske, svjetske razine i sve nas to čini gradom sporta. I onda povrh toga, u odnosu na broj stanovnika, naravno u Republici Hrvatskoj, kad imamo najveći broj sportaša i rekreativaca, to nas zaista i veseli. I zato iz godine u godinu gradimo novu sportsku infrastrukturu. Evo, zadnje nekako investicijski ciklus je upravo na nogometu. Izgradili smo, evo, ove godine otvorili prvu fazu našeg budućeg nogometnog kampusa, dakle još jedno nogometno igralište. Spremni smo za drugu godinu još jedno, a u perspektivi još 4 velika nogometna igrališta, dakle veliki nogometni kampus, što govori da ne samo za ovaj turnir, već i za druge turnire, da možemo zaista ugostiti i da ćemo biti spremni sa svom onom potrebnom infrastrukturom, kako sportskom, a smještajnim kapacitetima to već imamo. Ohoho. Da. Mi imamo vrlo dobru suradnju sa gradom, sa turističkom zajednicom, sa sportskom zajednicom grada Poreča. Ja sam i član kluba, ovo je organizirano i u suradnji sa našim klubom, tako da mislim da je ovo jedan projekt u koji je grad itekako uključen, koji je za našu djecu, 10 momčadi Jadrana Poreča se natječe. Za njih je to veliko iskustvo i drago mi je da smo povezani sa njima i drago mi je da su i oni prepoznali to kao projekt nekakav koji ima važnost za našu zajednicu. Pa da, uvijek se vodimo pažnjom dobrog domaćina, želimo biti dobri domaćini, želimo, svi su ti igrači, razumije se, sutradan i potencijalni gosti Poreča i Poreštine, tako da odgajamo generacije da nam se vrate kao gosti u budućnosti. Doći u Poreč, doći u Istru je nešto posebno, puno bolje nego negdje drugdje, ali priznaj, najde, malo jesam subjektivan. Evo, zadnjih godina imali smo na pripremama jako puno klubova, evo, u nogometu sigurno, tu je bio Dinamo 2, tu je bio Osijek na pripremama, mnogobrojni strani klubovi, kako iz Austrije, tako iz Mađarske, Italije, i mislim da je to budućnost, onu koju želimo graditi, koju gradimo svih ovih godina, ali koju želimo graditi dalje, napraviti tu neku sinergiju između javnog i privatnog sektora, ali između sporta i turizma, u konačnici za produženje turističke sezone. Nogomet privlači široke mase, dakle, volja za loptom, za igrom je, želja za igrom je velika, definitivno, eto, po ovim omladinskim pogonima, dakle, NK Jadran broji više od 200 mlade djece koja upražnjava slobodno vrijeme kroz nogomet, dakle, kud ćete bolje? Ma je, dok traje ovaj turnir, već se planira i sljedeći, već imamo sljedeći termin koji je od 16. do 18. 6. 2023.
Postoje nekakve ideje, hoće li biti još jedna kategorija, hoće li biti dva vikenda, ali evo, recimo da razrađujemo ideje i definitivno da se razmišlja o budućnosti. Ja sam već rekla Hogorica, sve. I poštovani prijatelji sporta, evo ga, završila je još jedna emisija, posvećena isključivo nogometu, Vlado je tu, Tina je tu, Ante je tu, vi ste tu, nadam se da ste uživali. Vidimo se vrlo brzo, nadamo se u jednom malo drugačijem ruhu, ali sa istom energijom, žarom i ljubavlju prema sportu i prema vama sportašima, kao i proteklih 16 sezona. Srdačan pozdrav. Tina. Yeah! Hey!